Nakon nekoliko sati burne rasprave uz sukobe prosvjednika i policije ispred parlamenta, grčki zastupnici glasali su za paket koji podrazumijeva teške mjere štednje, povećanje poreza, reforme i rezanja, bez kojih nema financijske pomoći iz eurozone. Zasigurno jedno od najduljih zasjedanja grčkog parlamenta. Tek oko 1 sat iza ponoći zastupnici su donijeli odluku koja će zauvijek promijeniti sudbinu Grka. Za sporazum je glasovalo ukupno 229 od 300 zastupnika koliko ih sjedi u parlamentu. Protiv je bilo njih 64, dok je suzdržanih bilo 6. Više od polovice glasova protiv došlo je iz redova Ciprasove Sirize. Sada Grčkoj slijede teške mjere štednje, povećanje poreza, reforme i rezanja. Točnije sve ono što je grčki premijer htio izbjeći. Priznajem da su mjere koje smo prihvatili oštre i ne slažem se s njima. Također ne vjerujem da će pomoći grčkoj ekonomiji, ali moram naglasiti da mi te mjere moramo provesti. Ni bivši, ali ni sadašnji grčki ministar financija ne zna kakva sudbina čeka njihovu državu, ali i narod koji je već mjesecima na koljenima. Priznajem da je ovaj dan bio najteži dan u mom životu, jer sam tada donio odluku koja će me pratiti cijeli život. Nisam siguran jesmo li donijeli ispravnu odluku, ali znam da nismo imali drugog izbora. Ne, nisam dao glas protiv grčke vlade. Iz redova Sirize kažu kako osuđuju ovaj paket reformi. Nazivaju ga zločinom protiv čovječnosti i državnim udarom europskih čelnika protiv Grčke. Ako će se u bilo kojem trenutku tražiti moja ostavka, o tome može odlučiti samo premijer Cipras. To je njegovo pravo. Poštujem ga i divim mu se. On je premijer naše zemlje kojeg je izabrao grčki narod. Podržavam našeg premijera, ali i našu vladu, pa čak i one koji su glasali protiv i tako rekli ne potpori za izlazak zemlje iz krize. Rezultati su bili očekivani. Mislim da je pozitivno što je velika većina glasala za nove reforme. Na nama je da sad krenemo dalje. A za to vrijeme na ulicama Atene trajali su najnasilniji prosvjedi otkad je Ciprasova vlada počela upravljati Grčkom. Molotovljevi kokteli, suzavci, zapaljeni kontejneri i uništeni izlozi trgovina. Nasilne su poruke kojima prosvjednici žele reći samo jedno. Nemojte usvojiti mjere koje su vjerovnici nametnuli Grčkoj. Ovim mjerama ide se protiv grčkog naroda, najviše protiv radnika. To je barbarski čin. Želimo poručiti svima da moramo odbaciti ovaj paket mjera i da se ne smijemo bojati pokazati svoje stavove. Radnici ove zemlje slomit će se pod novim rezovima. Moramo pronaći put kako se izboriti za svoja prava i da zaustavimo situaciju u kojoj se nalazimo. S ovim paketom nema spasa i nema bijega od stvarnosti. Grčki narod nema drugog izbora nego prihvatiti odluku svojih zastupnika u parlamentu, koji vjeruju da se ove teške mjere nisu mogle izbjeći. Marko Hadžur, N1.